Kroz medij gastronomije stekao sam stotine poznanstava. Ponekad poznanstva pređu i prijateljstva i to velika. Jedan takav vrlo poseban prijatelj je moj Srećko Berlan. Prije nekih skoro 30 godina sam prvi put otputovao u Tajland i prvi put upoznao Aziju. I u to doba je moj dobar prijatelj živio u Bangkoku i imao je firmu dole. I kad sam nakon nekih 10 dana odlazil, mislio sam si kak bi to bilo kad bi jedan dan ja imao tu stan i tu živel, a neko drugi ovak dolazil kod mene, ostavil kofere, prespavali i tak dalje. To se dogodilo nakon nepunih 5 godina, jer sam se ja 2003. preselil u Tajland. Razlog preseljenja je bio dijelom posao i nova ljubav mog života, Lak, koju sam dole upoznal i odlučil da ću se ja konačno preseliti dole u Tajland i dole živjeti. Tako smo se vjenčali, dobili smo kćer i živjeli dole nekih 4,5 godine. Vratili smo se natrag, počeli polako, onda smo otvorili mali dućan u Ivanić-Gradskoj. Taj dućan je stvoril sve ovo koje se danas tu vidi, i počeli smo sa nekih 100-150 proizvoda, da bi danas dogurali na negdje preko 2000. Posao se konstantno razvijal, sad je 10 godina da postoji Pan Azija i od početnih djelatnika mene i jedne još djelatnice i jednog vozača, sad nas ima 18. Danas je direktor Pan Azije moja kćer, koja je napunila ove godine 20 godina i doduše još uvijek studira poslovni menadžment, ali s obzirom da govori tajlandski, lao, engleski, hrvatski i to kajka po zagrebački, onda je se pokazala kao najprikladnijom osobom. A moja ideja je da se ja preselim u Tajland i da tam budem ako niš drugo, bar preko svake zime, a po ljeti malo navratim u Hrvatsku.